U općini Dvor, u selu Čavlovica, 100 km od Zagreba, živi Dušan Tintor sa sinom. Jedini su stanovnici sela u kojem je prije Domovinskog rata živjelo njih 120. I dok je danas u 21. stoljeću internet sve brži, a mobilna telefonija sve jača, njih dvojica još žive bez struje. Čekaju je već 13 godina, a prije rata struje je bilo. Nemam struje. To je najveća muka koju imamo. Ja sam 62 godine, ja moram sam se prati ručno veš. Ja ni jednog aparata ne mogu imati na tu struju što imaju te ploče. Premda su 2014. dobili 12 solarnih panela u sklopu projekta koji je vodio UNDP, a provodilo tadašnje Ministarstvo zaštite okoliša i prirode, sustav je poddimenzioniran, odnosno nije isprojektiran prema stvarnim potrebama kućanstva, barem za rad hladnjaka, televizora, nekoliko štednih žarulja i punjača za mobitel. Mi imamo struje dok sunce. Kad pane mrak, sad zima, kad se smrkne u 4 sata, preko dana i gdje vam je sutra, 7-8 sati da svane. Težak život skroz, mrak. Zamrzivač u kojem drže meso nalazi se kod susjeda, njegova školskog prijatelja koji živi u drugom selu 5 km dalje. Prijavili su OPG, bave se ovčarstvom te imaju 150 ovaca. Sin je išao na to da bi otvorio tu neku mljekaru, da bi mi išli nešto da imamo svakog mjeseca neki prihod. Šta mi imamo? Mi imamo, ako prodamo godišnje janjce, to nam je sve. Ali znači kad bi imali nešto da te ovce mu uzemo, da otvorimo mljekaru, sira, kako se, da možemo prodavati to, da idemo na tržište. No za takvo što im treba struja. Uz to nemaju ni vode. Prirodni izvor je u šumi 500 metara od kuće. Imamo agregat, mi tu imamo bunar iz koga vučemo vodu. Tu gore imamo jedan rezervar. U taj rezervar vučemo i onda nam prirodna voda ide tu. A u stvari da imamo sada i taj agregat i on je na benzin. I to treba lijevat gorivo da bi moga vući. Vodu. Međutim, to je tehnička voda. Vodu za piće kupuju u susjednom selu udaljenom 5 km. Ovakvih kućanstava bez struje u Sisačko-moslavačkoj županiji ima 16, a u cijeloj Hrvatskoj oko 300, smatra profesor doktor znanosti Majdančić, predsjednik Hrvatske stručne udruge za sunčevu energiju. Za takva ruralna područja postoje tehnička rješenja, takozvani otočni sustavi. Pravilno isprojektiranim korištenjem solarne energije može se omogućiti primjerice rad hladnjaka, televizora, nekoliko štednih žarulja i punjača za mobitel. Tako što bi se na krovu takvog jednog objekta postavilo primjerice 1 kW fotonaponskih ćelija, 5 fotonaponskih modula, podkonstrukcija baterije za pohranu energije kada nema dovoljno energije sunčeva zračenja ili kada je noć, tako da ta obitelj može imati električnu energiju u 21. stoljeću kao i svaka druga obitelj. Takav sustav stoji između 40 i 45 tisuća kuna. Ipak prije desetak dana HEP je poslao pisani odgovor na naš upit u vezi s priključkom struje u selu Čavlovica. I nakon dugih 13 godina Dušan Tintor napokon će ga dobiti. Realizacija priključka na adresi iz vašeg upita planirana je u drugoj polovici 2020. Napominjemo da je za obnovu mreže i elektroenergetskih objekata koji su nužni za ponovno priključenje navedenog domaćinstva u naselju Čavovica na elektroenergetski sustav potrebno osigurati financijska sredstva u iznosu od oko 800 tisuća kuna. Naime, vlasnici predmetnog objekta su jedini stanovnici naselja Čavlovica u općini Dvor na Uni. Sredstva će osigurati HEP. HEP, Sektor za korporativne komunikacije, služba za odnose s javnošću. HEP nema podatke o ukupnom broju kućanstava bez električne energije, no upravo za takve kojih je spomenuli smo 300-tinjak postoje namjenska sredstva dobivena prodajom emisijskih jedinica ugljičnog dioksida na dražbama. Tako je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost među ostalim s 4,5 milijuna kuna sufinancirao projekt ruralne elektrifikacije koju je UNDP provodio 2015.
U tim je slučajevima najčešće bila riječ o socijalno ugroženom stanovništvu. Kućanstvima se omogućio pristup električnoj energiji doniranjem i instalacijom otočnih, autonomnih solarnih sustava bez potrebe za priključak na elektroenergetsku mrežu. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Usto je prije 2 godine vlada donijela plan korištenja sredstava dobivenih prodajom emisijskih jedinica na dražbama do 2020. Prihod je iznosio gotovo 870 milijuna kuna. Za njihovo namjensko korištenje zaduženi su fond te Ministarstvo zaštite okoliša. Među ostalim, iz toga se financiralo i takozvano energetsko siromaštvo. Energetsko siromaštvo zapravo znači da ljudi žive u neadekvatnim uvjetima, odnosno nemaju pristup struji ili ne mogu hladiti prostorije ljeti, odnosno grijati zimi. Isto tako žive u zgradama koje nemaju dobru izolaciju, dakle toplinsku izolaciju ili su derutne zgrade, a u isto vrijeme plaćaju visoke račune za energiju ili zapravo ne mogu te račune plaćati. Prema prvom Europskom indeksu siromaštva koji su prošle godine izradili strani stručnjaci, Hrvatska je na visokom 13. mjestu u Uniji. Prema Državnom zavodu za statistiku najnoviji podaci je da više od 9% kućanstava ne može se grijati zimi. Da bi se upravo takvim građanima pomoglo, Zelena akcija i inicijativa Ljudi za ljude već mjesec dana provode humanitarnu akciju putem crowdfunding platforme Go Get Funding i danas se još cijeli dan primaju donacije. Cilj je omogućiti da instalacijom otočnih solarnih sustava struju dobije barem 5 kućanstava na području Sisačko-moslavačke županije koji nemaju pristup električnoj energiji 10 ili više godina. Mi smo nastavili biti malo kreativniji u kampanji i ponuditi građanima za donaciju nagrade koji promoviraju zapravo i neke naše vrijednosti i održivost, poput recimo platnenih vrećica, majica. Imamo i brošuru novu koju smo napravili za 30 godina zelene akcije. A za najveću donaciju imamo i tečaj ronjenja na dah. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i ove će godine nastaviti financirati energetsko siromaštvo, ali izmjenama programa energetske obnove obiteljskih kuća. Vlada bi ih uskoro trebala prihvatiti. I tom energetskom siromaštvu postoji preko 30 milijuna kuna na raspolaganju sredstava koji bi izravno se mogli pomoći tim ljudima da oni dobiju električnu energiju. Građani će kod prijave na javni poziv fonda kao dokaz kriterija ranjivosti morati dostaviti presliku rješenja mjerodavnih centara za socijalnu skrb da su primatelji zajamčene minimalne naknade. Centri će izraditi listu prioritetnih korisnika za energetsku obnovu. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Fond će putem javnog poziva osigurati energetske certifikatore koji će pomagati građanima u prikupljanju dokumentacije i prijavi za energetsku obnovu, te će pratiti proces obnove. Takvim ranjivim skupinama obnova će se financirati 100%. Osim radova na obnovi kuće, kao opravdani trošak, bit će priznati trošak uvođenja jednog sustava za korištenje obnovljivih izvora energije. Maksimalno sufinansiranje jedne takve kuće bit će do 236.250 kuna. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Premda zbog svojega zemljopisnog položaja Hrvatska ima velik potencijal u korištenju sunčeve energije za proizvodnju električne i toplinske energije, nalazi se na začelju Unije. Primjerice, grad Maribor sa okolicom ima više ugrađenih fotonaponskih sustava nego cijela Republika Hrvatska. Mi imamo oko 52 megavata, a Maribor ima preko 70 megavata. A Europski zeleni plan je, kaže, na tragu 100%-tne tranzicije na obnovljive izvore energije, ne samo sunca, nego i vjetra, geotermalne energije, biomase. Profesor Majdančić kaže da je to sasvim tehnički izvedivo i ekonomski isplativo. Zato bi oni koji odlučuju takve zelene oblike energije trebali nametnuti kao prioritetne. Onda bi i kućanstava bez struje u 21. stoljeću bilo manje.